Dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju Psihozona. Danas nam je tema kako se konstruktivno svađati. Svi mi svakodnevno komuniciramo i pritom uopće ne obraćamo pažnju na to. Komunikacija je oblik interakcije kojim se služimo otkad znamo za sebe, pa ne čudi da se dublje analizi o komunikaciji gotovo uopće ne posvećujemo. Dolazi iz latinske riječi komunikare, a znači dijeliti, predati, učiniti općim, poznatim. Nedostatak komunikacije ne postoji. Svaka gesta, svako povlačenje, odgađanje ili šutnja, sve je to komunikacija. Sugovornici istovremeno kodiraju i dekodiraju poruke, što je dosta zahtjevan proces, iako ga mi bez razmišljanja činimo kontinuirano tijekom razgovora. Ono što se događa je da mi svoju misao u glavi trebamo izverbalizirati, pri čemu se može dogoditi pogreška u izražavanju vlastitih misli. Zatim, ono što kažemo osoba čuje i doživi na jedinstven način s obzirom na njezinu ličnost i iskustva. Dakle, ona pri tome dekodira poruku koju je čula, nakon čega osoba oblikuje svoj odgovor s obzirom na dekodirano, pri čemu se također može dogoditi pogreška u izražavanju vlastitih misli. Možemo zaključiti da se prilikom komunikacije mogu dogoditi čak tri pogreške koje mogu dovesti do nesporazuma i svađe. Kako reagirati kad se to dogodi? Danas je s nama magistra psihologije Tena Rak. Tena, dobrodošla. Pozdrav Monika, hvala na pozivu. Molim te, možeš li nam za početak reći nešto o sebi? Moje ime je Tena Rak i završila sam psihologiju na Hrvatskim studijima 2017. Od tada sam radila 3 godine u školi, u srednjim školama u Varaždinu. A od ove godine sam zaposlena u jednoj udruzi u Zagrebu pod imenom Društvo za psihološku pomoć, što je zapravo još bliže onome čime se inače želim baviti. Odlično, hvala ti. Evo, dragi gledatelji, mi smo za vas pripremili za početak jednu vježbicu koju ćemo izvesti Tena i ja. Dakle, radi se o tome da bi vas uveli u komunikaciju i u to koliko zapravo može doći do šumova u komunikaciji. Mi ćemo odraditi tu vježbicu gdje će jedna govoriti i opisivati crtež, a druga će taj isti crtež crtati. Eto, Tena, može da ti meni onda prva opisuješ crtež koji ti imaš, a ja ću ga crtati. Može. U redu. Znači, Tena, ti možeš pokazati svoj crtež gledateljima tako da ga oni cijelo vrijeme vide, a ja ću to isto crtati. Evo, ja sam spremna. Jesi ti spremna? Jesam. Ajde, reci. Ok, crtež se sastoji od 2 jednakostranična trokuta okrenuta jednog prema drugom tako da se vrhovima dotiču u sredini. U sredini papira i veličine su tako da ti ostane još prostora do kraja papira koliko je veličina trokuta. Znači negdje ih smjesti u sredinu da se špicama dotiču u sredini papira. Da li mogu nastaviti? Aha, ja ti ne smijem ništa govoriti. Ok, ja ću onda nastaviti. Znači, preko sredine tog sjecišta tih trokuta ide jedna valovita linija koja počinje otprilike kod sredine jednog, znači van trokuta kreće, i ide zavojito preko tog sjecišta na suprotnu stranu simetrično do drugog trokuta. Znači jedna valovita crta koja kao presjeca, linija koja presjeca ovoga sjecište ta dva trokuta. Ta linija na početku i na kraju ima male trokutiće, odnosno kao strelice. Gornji trokut koji je, znači, kada ga gledaš okrenut prema dolje, unutar sebe ima mjesec. I to neki polumjesec, odnosno nije polu, nego ide prema mlađaku.
i popunjava gotovo cijeli prostor trokuta. A ispod donjeg trokuta, u dnu, desnom kutu u dnu papira, nalazi se sunce koje je sastavljeno od kruga i trokutića oko tog kruga. A trokutića ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pa su pravilno raspoređeni 8 malih trokutića oko tog kruga. Ok, to je to? To je to od crteža. Da vidimo sad. Ajoj. Ok. Dobro. Ide u tom smjeru, ali mislim da je jako očito koliko je bilo bitno iskomunicirati da ova dva trokuta, kako su točno smješteni da, u papiru, da. Jer si jako dobro ispratila to da su spojeni u sredini, ali zapravo nisam definirala da su da. Okay. Ovi bridovi prema gornjoj i donjoj stranici. E, sad ću ja tebi. Može. Ok. Dakle, ovo je crtež. Crtež se sastoji od 4 elemenata. U gornjem lijevom kutu je nešto što oblik koji liči na zastavu koja vijori na vjetru, ali samo 1D, odnosno 2D, nije 3D. Dakle, samo malo kao da vijori taj oblik na vjetru, a obliku zastave. To nije preko cijele gornje, nego negdje do pola. Do pola ovoga papira. Ok. Ispod te zastave, a dotičeju jednim dijelom, znači imaš nešto poput zvijezde, ali ima samo 4 kraka. Gornji krak prelazi u zastavu, ali sasvim malo, ko 1/5 dužine zastave. I veliko je tak da ide po sredini, ali ostaje prostora od te zvijezde s lijeve i s desne strane, znači praznog prostora. E sad, iz desnog kuta, ko dva prsta ispod, započinje ravna linija, dijagonalna, koja ide prema zvijezdi, skoro do njezine sredine, znači moraš ući u zvijezdu, kao da pointira, pokazuje na tu zvijezdu, ali ulazi u nju do njezine sredine, ta ravna linija. I na vrhu ta ravna linija ima mali, mali trokutić koji je onak popunjeni, zacrnjeni taj trokutić. Na donjem dijelu papira, recimo tamo negdje od sredine, započinje neki potpuno nedefinirani oblik, tako da ćeš me trebati jako dobro za početak slušati da ti objasnim kako on ide. Dakle, recimo da započneš ga crtati od desne strane, isto dva prsta negdje od kraja desne strane. I on počinje kao zavijutak koji ide prema desno i onda se spušta prema dole i isto radi unutarnji zavijutak i onda se opet malo spušta prema dole pa radi malo veći taj zavoj pa opet ide prema unutra zavoj i sad ovaj dok spuštaš prema dolje je već skoro pri dnu papira zavoj. I on sad ide koda da ideš prema gore i napraviš dio osmice, ali ne napraviš do kraja osam, nego ga završiš do pola i onda ideš gore sa linijom prema zvijezdi između dva kraka donja. Ok. Dobro, to bi bilo to. Možemo vidjeti što si ti učinila. Dobro. Ok, nije tak loše, ali vidi se da taj zavijutak je baš bio ovoga dosta je bilo komplicirano to za napraviti, jel da? Ne znam što je zavijutak, ne znam što je dolje, gore kad ide neravna linija, ali ne bi ovo pripisala svojim crtačkim sposobnostima, nego tvojim sposobnostima objašnjavanja i komuniciranja, pa mislim da je ovo prilično ok. U redu je, da. Ja nisam definirala što je za vrst, kako sam uopće se izrazila? Zavijutak. Zavijutak, da. Ok. Evo, dragi gledatelji, ovo je bila samo vježba kojom smo vam prikazali
kako zapravo može doći do šumova u komunikaciji, što se to zapravo događa. Sad možemo krenuti konačno sa pitanjima. Evo za početak, dakle ja kad sam uopće organizirala sve vezano uz emisiju, sam poslala svojim kolegama jednu pozivnicu ko bi htio sudjelovati u emisiji. I Tena se prva javila i to odmah za tu temu. Pa me zanima, Tena, zašto si odabrala baš tu temu? Komunikacija općenito, a svađanje pogotovo, su mi zaista drage teme jer mislim da ih svi doživljavamo svakodnevno, komuniciramo svakodnevno, to je jasno, a često se nalazimo u situacijama kada sa drugom osobom u komunikaciji naiđemo na zid. I vrlo često izgradimo cijeli jedan sukob oko neke teme, dok se s druge strane postoji toliko načina kako možemo taj sukob ublažiti, odnosno kako možemo na kraju iskomunicirati ono što smo htjeli reći, zauzeti se za sebe, dobiti ono što želimo, a na kraju s time da zadržimo poštovanje prema drugoj osobi. Odlično si to rekla. Smatram općenito da ima previše sukoba u svijetu koji su nastali zbog toga zato jer nismo znali kako iskomunicirati, a ne zbog toga jer nema drugog izlaza nego direktan sukob s drugim. Kad radim sa klijentima, uvijek se naravno dotaknemo odnosa njihovog s čim su već oni kod mene došli i naravno onda je potrebno razgovarati o komunikaciji i tu kad im ukažem na neke stvari, često dolazi do aha momenata. Mene zanima, kad si ti radila u školi, kao prvo, da li ste radili komunikaciju i ako jeste, kako je to kod tvojih učenika bilo? Da li su oni imali aha momente? Vrlo dobro pitanje. Da li postoji ova tema u školi na satovima psihologije? Zapravo ne postoji kao zasebna jedinica, odnosno cjelina. Ono gdje smo najbliže dotakli temu komunikacije su zapravo pričanje o emocijama. A te dvije stvari su izrazito povezane i doći ćemo do toga teoretski kasnije zbog ovoga kako su povezane. Dakle, u priči o emocijama, kako prepoznati svoje emocije i na kraju kako ih izraziti, je dolazilo do tih aha momenata jer su to stvari koje svakodnevno proživljavamo, a nismo ih svjesni. Da, jer se većina naših procesa unutarnjih psihičkih događa na nesvjesnoj razini, a zapravo sa onim kako djelujemo trebamo težiti tome da osvještavamo te momente jer onda si možemo zapravo pomoći u komunikaciji s drugima. Da. Obično ljudi znaju da se komunikacija sastoji od verbalne i neverbalne komunikacije, odnosno dijela, i da na taj način kroz interakciju prepoznajemo što je osoba htjela reći, ali često zapravo zanemaruju aktivno slušanje. Možeš li nam nešto više o tome reći? Da, kad pričamo o komunikaciji, većina ljudi, kako si rekla, zna za to da postoji verbalna i neverbalna. Možda manje ljudi zna da neverbalna zauzima veći dio komunikacije. Dobro da si to spomenula, preko 70% ako se dobro sjećam. Tako je, naravno je ovisi o situaciji, ali zaista puno više odlazi na neverbalnu, a to možete nekako si dokazati s tim da ako sad vidite nas kako pričamo i ugasite zvuk na ovoga kompjutoru, da možete vidjeti da mi zapravo vodimo jedan ugodan razgovor ovdje u studiju na temu koja nas zanima oba dvije. A što znači da već iz ovoga možete iščitati da li smo si mi dobre, da li smo ok, da li vodimo raspravu ili smo zaglavile. A kada pustimo zvuk, zapravo tek onda čujemo sadržaj. Ipak ovaj drugi dio sadržaja, veliki dio, odlazi na neverbalno. S druge strane, kada pričamo o komunikaciji, svi misle na to pričanje i prenašanje poruke. Ali poruka ne može stići do druge osobe ako druga osoba ne sluša. To se službeno naziva aktivno slušanje, što bi uključivalo praćenje toga što osoba priča. Reagiranje na to, ali ne sa upadima, niti savjetima, nego zapravo samo primanje informacije i potvrđivanje da smo čuli. A to se možda i ovdje u našoj komunikaciji vidjeti, da reagiramo jedna na drugu, da kimamo, da zatvaramo oči, da se nasmijemo kad treba, da vidimo da smo čuli, da nas je druga osoba čula. Da li je tu možda bitno da spomenemo reflektiranje?
Reflektiranje je jedan moment u komunikaciji koji je zapravo odražavanje toga što vidimo kod druge osobe. Dakle, ne ispravljamo ju u njezinim postupcima, nego zapravo joj vraćamo ono kako ona nama daje. A to bi bilo da ako mi ti počneš sada pričati o nekoj tužnoj osobnoj priči, ja reflektiranjem zapravo tebi dajem do znanja da mogu shvatiti kako se osjećaš. To znači da neću se početi smijati i mahati ili odlaziti iz teme, jer to će pokazivati moju nezainteresiranost za temu, nego ću također isto smanjiti pokrete i zapravo biti u nekom recimo ritmu sa tvojim trenutačnim raspoloženjem. Tako je. Znači, i ti moraš promijeniti na neki način, odnosno uskladiti svoje raspoloženje, jel, i svoje riječi s onime kako se ja osjećam. I reflektirati moje osjećaje, možda da si ja osvijestim što ja zapravo osjećam. Tako je, i to je jako bitno, pogotovo zato jer jako često ljudi rade nesklad u verbalnoj i neverbalnoj komunikaciji. Pa tako često znaju reći, ništa mi nije. Aha. A neverbalnom, recimo, gestikulacijom lica pokazuju da neki problem postoji. Ako mi na to samo čujemo riječi, nastavit ćemo se ponašati kao da je osoba skroz okej i kao da nema nikakav problem. Ako doživimo njezinu facijalnu ekspresiju koja je pokazala nekakvu vrstu zabrinutosti u izjavi ništa mi nije, možemo zapravo sa istom tom reakcijom dati osobi do znanja da smo vidjeli kako kako je njezin izraz lica, što često ljudi možda nisu i svjesni toga kako izgledaju, odnosno kako se ponašaju kada nešto izražavaju. Sad sam me podsjetila, kad smo imali kolegica i ja Akademiju za roditelje, davali smo primjer kod komunikacije djece i roditelja. Recimo, dok dođe roditelj kod kuće i umoran je i ništa mu se ne da, i onda dijete dođe do njega i pita ga kako si proveo dan, idemo se igrati, i onda roditelj kao, ma sve je super, a zapravo se na licu vidi da nije i da je loše. Onda smo uvijek poentirali da dijete to doživi, da se doživi ta neverbalna komunikacija. Upravo tako, jer djeca prvo reagiraju i komuniciraju emocijama, jer su nam one urođene i to su naše tjelesne reakcije na situacije, a riječi čuju i kasnije onda krenu i koristiti, no ono kako se osjećaju u tom trenutku, zapravo osjećaju ono kako je osoba s kojom priča. Tako da roditelji misle da zavaravaju svoju djecu ili da ih štite vrlo često na način da ih ne opterećuju sa svojim stvarima, no djeca to svejedno vide, tako da je bolje preskočiti taj korak laganja, odnosno prikrivanja onoga kako smo, nego izverbalizirati, zato jer je okej da smo tako kako smo u tom trenutku. Upravo to. Pogotovo kad damo do znanja drugoj osobi, odnosno djetetu, da to nema veze s njima. Da, tako je. Hoćemo sad malo o ja porukama. Apsolutno. To je jedna vrlo zanimljiva i jednostavna tehnika, opisno, a onda kada krene u primjenu stvara jako veliki problem, pogotovo zato jer nismo naviknuti na njih. Da. Ja poruke se koriste u komunikaciji i vrlo često su jako korisne u rješavanju sukoba. Zbog čega? Kad dođemo do svađe, odnosno do nekakve nesuglasice, vrlo često se stavljamo u poziciju ja vs. ti, koji želimo dokazati svoju stranu. Sa ja porukama zapravo se vraćamo fokus na sebe i svoje stanje, ali u komunikaciji sa drugom osobom. Na koji način? Jako često u svađama imamo potrebu dokazati da je u drugoj osobi problem, odnosno da je druga osoba ta koja se treba mijenjati u nekoj situaciji koju imamo. Do čega da to onda dovodi? Do toga da ja tebi predbacujem, ti se braniš na način da ili se zatvaraš ili mi vraćaš predbacivanje. I onda dolazimo zapravo do sukoba koji može, ako si još nađemo neke prošle situacije, počnemo zapravo, ulazimo u ping-pong koji može ići u beskonačnost, odnosno koji može dovesti do i prekida veze na kraju krajeva. Ono što dobivamo, to je uglavnom zato jer se to onda bazira na tim porukama. Znači, fokusiramo se na drugu osobu, što je napravila, što je krivo napravila, gdje se ona mora mijenjati. Sa ja porukama vraćamo se na sebe, odnosno
svoje osjećaje, situaciju koja nam je izazvala te mm-hmm. osjećaje i što mi mislimo da bi moglo se poduzeti da se ta situacija riješi. Mm-hmm. Pa bi onda mogli uzeti neki primjer. Odlično, može. Evo nas u ovoj situaciji gdje dobro. Ja recimo sad pričam o ovoj stvari, o ovoj temi koja me zanima mm-hmm. i ti usred moje rečenice recimo meni uletiš sa novim pitanjem mm-hmm. koje kao da me... Da. Kao da nije bilo aktivnog slušanja. Aha. Ja bi možda u tom trenutku osjetila da sam prekinuta i da mm-hmm. se moje mišljenje... Da te ne poštujem zapravo. Zapravo na nekoj razini da me ne poštuješ kao sugovornicu. Mm-hmm. U tom trenutku ja bi mogla ići po nekom instinktu ili ono kako smo najčešće naučeni, mm-hmm. jer nas nažalost ne uče od malena mm-hmm. o ovakvoj vrsti, to jest otvorenoj dakle, komunikaciji da. I aktivnom slušanju. Ja bi na to mogla ići, hej, prekinula si me. U smislu, mogla bi se razljutiti, ali ići na optuživanje tebe da, ne znam, odmah bi ti našla, nisi dobra voditeljica. Mm-hmm. A zapravo, ono znači, što treba vratiti fokus je kako sam se ja osjećala mm-hmm. kad sam bila prekinuta. Nadam se da ti je okej da sam dala ovaj primjer. Je, super mi je ovo. Da budemo tu u ovoj situaciji. Može, može. Znači, kako sam se ja osjećala kad sam bila prekinuta. Znači, mm-hmm. očito je da sam osjetila... ljutnju. Da li ljutnja mora prerasti u agresiju? Ne mora. Mm-hmm. Zato jer želimo zadržati odnos, a ne želimo ga prekinuti jer agresija jako često vodi do toga da se emisija odnos prekida. Emisija se mora snimiti do kraja. Emisija se mora snimiti do kraja i super je da mi ostanemo kolegice dalje. Ono što ja mogu napraviti u toj hipotetskoj situaciji gdje mm-hmm. ti mene prekineš je zapravo tebi dati do znanja da ja osjećam ljutnju je zbog čega, znači sad idemo precizirati koji moment je to mm-hmm, izazvao, mm-hmm. zbog toga što si me prekinula, jer u takvim situacijama osjećam kao da me se ne cijeni. Mm-hmm, mm-hmm. Uz to, znači osim momenta gdje smo definirali svoj osjećaj, opisali smo zbog čega, odnosno što je izazvalo taj osjećaj, također možemo i dati prijedlog što... Mm-hmm. u buduće napraviti da do toga ne dođe. Uh-huh, uh-huh. Voljela bi da u buduće pričekaš da dovršim svoju misao pa da onda postaviš novo pitanje. Super. To je jedno sad teoretski, teoretski pregled kako funkcioniraju ja poruke uh-huh. i ono što najčešće radi problem kod ljudi je da kad im se da neka situacija tipa smetaju mi tvoje razbacane čarape doma, mm-hmm. to ima često kod ukućana, da probaju takve izjave koje vode do svađe. Mm-hmm. Naprimjer, to bi zapravo puno prirodnije rečeno bilo opet si ostavio čarape po stanu, ide u optužbu. Da. Mm-hmm. Probajte tu rečenicu okrenuti u ja poruku. Mm-hmm. I ono što se događa je da imamo osjećaj kao da radimo nešto umjetno. Znači, da, nešto što nam dođe prirodno, pospremite čarape, uh-huh, opet si ostavio uh-huh. te čarape. Kako to okrenuti u osjećam se ljuto kada nađem čarape po cijelom stanu, jer uh-huh. smatram da se time ne cijeni naš dogovor o čistoći u kući. Mm-hmm. Molim te da u buduće, znači jako se često ljudi osjete kao da ulaze u neki dio koji nisu oni, nego moraju namještati mm-hmm. Te izjave i zapravo izlazimo iz neke prirodnosti komunikacije. Pa da, zato je to zapravo nešto što se po prvi puta radi. Jel? Tako je. I upravo zato ovo pokazuje da se asertivna komunikacija uči i vježba. Mm-hmm. Mm-hmm. Znači ne dolazi prirodno ako toga nije bilo da, doma, kada smo se učili u školi da se takva komunikacija ovoga njeguje, mm-hmm. nego kada se kao odrasle osobe ili mlade osobe koje tek kreću u svijet odraslih susrećemo sa takvim pristupom, možemo se osjećati malo kao neprirodno mm-hmm. u takvoj komunikaciji. Mm-hmm. Ipak vježbom zapravo dolazimo do toga da kao prvo osvijestimo kako smo se osjetili u tom koja emocija je prošla kroz naše tijelo, u kojem trenutku uh-huh. i kako možemo izaći iz te situacije, odnosno predložiti drugoj osobi. Uh-huh. Mi s osvještavanjem toga kako smo u tom trenutku i verbaliziranjem toga drugoj osobi zapravo pokazujemo da se možemo izboriti za sebe.
Upravo to i je definicija asertivne komunikacije, a to je zastupam sebe, mogu izraziti što želim, a paralelno i mogu izraziti kad nešto ne želim. Tako je, ali i poštujem drugu osobu. Apsolutno. Znači, sa takvom vrstom komunikacije zadržavamo poštivanje druge osobe, jer upravo ova vježba koju ste vidjeli na početku pokazuje o tome da koliko god nama druga osoba nešto želi opisati iz svojeg doživljaja, da. Druga osoba koja to sluša ne mora to doživjeti na isti način. I zapravo je ideja da se to isprati na način da izrazimo svako sebe, da nas druga osoba može čuti. I tu si me zapravo sad opet podsjetila koliko je važno dati do znanja općenito javnosti da je bitna komunikacija i da bi bilo potrebno raditi na komunikaciji, adekvatnoj komunikaciji, učiti djecu možda još i od vrtića. Apsolutno. Da, jer da, aktivno da. Slušanje se zapravo i uči od vrtića, a to je ona jedna, ono jedno pravilo kad jedan priča, da, drugi slušaju. Da. Ali često to zna onda ostati floskula, jer to ne znači aktivno slušanje. To može biti i pasivno slušanje. Samo sam tiho dok druga osoba priča, moje misli su tako je. Ko zna gdje. Zapravo učenje aktivnog slušanja se vježba na način da onda probamo od onog što si ti rekla, reflektirati, znači uzvraćati, odgovoriti na to, znači da se vidi da se zapravo informacija razmjenjuje. Tako, a da nije da. Samo zapravo kao da pričamo zima. Što bi mogli onda izdvojiti što se tiče svađanja? Što je bitno? Kako se svađati? Kako se svađati? Zapravo, znači, od svega ovog što smo rekli, ono što je bitno je dati priliku da pokušamo razumjeti drugu osobu. To ne znači popustiti, jer u ovoj situaciji pravilo pametni popušta ne vrijedi. Jer kada popuštamo, vrlo često to radimo samo zato da izbjegnemo svađu. Da. A ono što radimo dugoročno je zapravo narušavamo odnos jer nismo izrazili sebe. Tako je, znači, mi nismo zadovoljni. Ja. Tako je, na kraju netko neće u ovom odnosu ostati zadovoljan i može dovesti do prekida odnosa. Zbog toga je bitno, ili narušavanje odnosa. Zbog toga je bitno zapravo uvijek zapamtiti, zauzeti se za sebe uz poštovanje druge osobe. Znači, ako mi drugu osobu poštujemo, da ona ima drugi pogled na istu situaciju koja nam je stvorila problem, samo komunikacijom možemo vidjeti koja je to perspektiva te osobe, a samo osvještavanjem za početak, a onda i verbaliziranjem vlastitih emocija u vezi toga, možemo dati priliku drugoj osobi da ona shvati nas kako se mi osjećamo u vezi toga. I to već zapravo otvara toliko puno više prostora da nađemo neko zajedničko rješenje za situaciju. Da. A i pruža nama zapravo priliku da možda i mi učimo i kad svačanje, možda i promijenimo mišljenje. Ne mora biti da smo mi uvijek u pravu, jel? Apsolutno. To nam isto može otvoriti druga osoba, zato jer ono što vrlo često radimo u tom obrambenom stavu je pod svaku cijenu branimo svoj stav. I onda dolazimo do tog zida gdje ne možemo više ni igrat ping-pong, nego smo postavili zid da igra zapravo završava. Zapravo sa tim osvještavanjem što se kod koga događa, otvaramo prostor za razgovor i zapravo dolazak do zajedničkog rješenja. Ono što je još detalj je da kad su emocije jake i kad emocije preplavljaju, pogotovo ljutnja recimo, koje je neki rezultat osjetila sam nepravdu, pa imamo potrebu pravdati se, zapravo je najpametniji, rekla bih sad, savjet stručnjaka, odgodite raspravu za vrijeme kad se tijelo umiri. Jer kada je tijelo preplavljeno, zapravo uopće ne puštamo prostora da nas druga osoba uvjeri u to kako je ona, da mi zapravo sebe izrazimo kako smo stvarno, a ne u tom trenutku kada smo recimo bijesni. Jer tada znamo raditi različite iracionalne reakcije. Da, zapravo, jaka emocija nam oduzima puno energije i sav fokus bude na toj emociji, pa je tako teško kontrolirati taj impuls. I kada emocije preplave, zapravo nam kognicija, odnosno naš razum, gubi na kapacitetu, pa je onda dobro prvo umiriti emociju, možda pričekati par minuta ili reći pričat ćemo drugom prilikom o toj situaciji, ali onda ne zaboraviti tu situaciju, nego zbilja popričati o njoj, ali u nekom mirnom okruženju.
Šta bih ti rekla, da li je svađanje uopće bitno u odnosu? Svađanje nazivamo zapravo svaku onu, to govorim iz laičkog ovog nekog, kao što nazivamo svađom, svaku nesuglasicu. Mm-hmm. Znači svaku raspravu oko nečeg oko čega se ne slađamo. To je normalno. Mm-hmm. Normalno je da se ne slažemo oko svega. Zbog toga normalno je da se svađamo. Mm-hmm. Pitanje je samo koliko ćemo kvalitetne svađe voditi. Mm-hmm. Jer ako su to ove svađe u onom primjeru gdje idemo samo u dokazivanje jedan drugome i ne dozvoljavamo prostor jedan drugome i onda ako odemo u nepoštivanje druge osobe pa još korak dalje agresiju prema drugoj osobi, ako je ta agresija u nama prenabijena i želi se izraziti ili usmjeriti prema drugoj osobi, može stvarno doći do grdih svađa i na kraju krajeva do povreda ili do raskida odnosa. A zdrava svađa bi u ovom slučaju, odnosno konstruktivna, svađa bi bila zapravo upravo korištenje ja poruka, osvještavanje vlastitih emocija i trud, ulaganje u odnos da čujemo zapravo drugu osobu. Jer odnos čine dvije strane. Tako je. I traženje krivca u odnosu je zapravo ona slijepa ulica koja nas nikad ne vodi dobrom rezultatu. Ja bih te još za kraj pitala da li ima nešto što bi poručila našim gledateljima. Svađajte se, ali kvalitetno. Dakle, svađa ne mora uključivati vikanje, svađa ne mora uključivati optuživanje, svađa ne mora uključivati dokazivanje vlastitih stavova, nego kvalitetna svađa znači zapravo razmjenjivanje pogleda jedne i druge osobe vezane uz neku situaciju i može zapravo biti nakon razrješenja jedan veliki napredak za taj odnos. Da, odlično. Hvala ti što si bila danas moja gošća. Hvala ti na pozivu i hvala Prvoj školskoj TV na vođenju ove emisije. U današnjoj emisiji čuli ste kako često ono što govorimo nije ono što druga osoba čuje ili ne izgovorimo onako kako smo mi to u mislima složili. Već tu može doći do šumova u komunikaciji koji mogu učiniti da se osjećamo povrijeđeno, ugroženo ili uplašeno. Na svaku od negativnih emocija koja nam se javi imamo se potrebu braniti, što dalje vodi u komunikacijsku zavrzlamu. Naučili smo da je poželjno komunicirati ja porukama kako se osoba kojoj se obraćamo ne bi osjetila napadnuto, a samim time lakše bi se i brže došlo do rješenja problematike koju pokušavate riješiti. Nemojmo zaboraviti na aktivno slušanje. Aktivnim slušanjem potičemo i održavamo razgovor. Pomažemo svojem sugovorniku da s povjerenjem govori o onome što ga muči. Provjeravamo jesmo li razumjeli značenje izrečenog i prepoznali osjećaje onog koga slušamo. Poruke koje sugovornik dobiva kad ga aktivno slušamo su: čujem i razumijem tvoj problem, vidim i razumijem kako se osjećaš, pomoći ću ti da o tome razmisliš, vjerujem u tebe i u to da možeš naći dobro rješenje. Dragi gledatelji, hvala vam što ste bili s nama. Vidimo se u sljedećoj emisiji. Pozdrav!